ni u jednom odgovoru na sva pitanja nismo dobili je li njegova obitelj prijavljena u Dubravi, što je isto tako izišlo u medijima. Je li njegova obitelj prijavljena u Zagrebu? Ne znam, nič ne briga. Mene je samo briga da on radi svoj posao, da je predstojnik ureda, da nema nekretninu i da po važećim propisima ima pravo da koristi stan koji koriste danas. Ministri, drugi državni tajnici, oporbeni zastupnici, zastupnici većine. Šta je on sad iznimka? U čemu je stvar? Je li ukrao nešto? Nije. Je li ima pravo na to? Ima. Je li u stanu? Je. Jesu u istom stanu bili ljudi prije? Jesu. Hoće biti nakon njega? Hoće. Recite. Vrlo lako se na društvenim mrežama provjeri da kćeri gospodina Frke-Petešića već dugo žive u Francuskoj. Zašto su onda one također ušle u obračun kvadrature stana, pa je dobio taj stan od 96 kvadrata, a ne neki recimo 35? Ja ne znam te detalje, gdje su one kćeri, u kojem trenutku. Niti je to bitno. I sad vas isto nije zanimalo malo više to znači. Ima dvoje djece, dobio je stan primjeren onome koliko mu je velika obitelj. Te kćeri sigurno su povezanije s njim nego s nekim drugim. Pa ako su jedno vrijeme, ne znam, u Zagrebu, jedno vrijeme u Francuskoj, ne dolaze sigurno u Zagreb, ne dolaze negdje drugi. Što je to problem? Je li to problem tema? Vi koji svi ga znate jako dobro. Do jedan od vas. Neki problem. Da li je Zvonko Frka-Petešić nešto učinio loše, ili nešto ukrao, ili koristi stan kao i drugi ljudi na njegovoj funkciji, koji nemaju, podsjeća, nekretninu u Zagrebu, u vlasništvu. Gdje je problem? Zašto je ovo tema uopće? Najmanju ruku stvar primjera i principa. Ne, nije. Idemo, sad ćemo vratiti priču pa da budemo do kraja precizni. Prvi put, je li se zgrada u Jurišiću obnovila brže radi njega što je tamo? Gle, nije, joj, tu opciju moramo baciti. Tu smo fula. Ok? To se zbiva zadnja dva dana. Druga varijanta, ima li pravo na 96 kvadrata? Joj, kad se zbroj ima pravo na 90, ali nisu baš svi stanovi rađeni, u pravilniku ministarstva državne imovine, 96, ajde mi tu nije problem. Treći je, kad smo utvrdili da nema nekretninu u Zagrebu, niti u Hrvatskoj, niti u Parizu, a ima pravo na nešto, je gdje mu je prebivalište i gdje mu je boravište. Pa dajte, molim vas. Dajte, molim vas. Ono, prestanimo više s time. Opterećujete javnost, sami sebe, ono, radite aferu od čovjeka koju ne možete naći crno ispod nokta, to svi jako dobro znate. I ovo se radi namjerno. Ovo mi je taj primjer o kojem ja govorim. Zašto bi neko radio namjerno? Namjerno? Pa kak je to završilo namjerno? Znači, imate 8 mjeseci u hrvatskim medijima temu uspješne obnove zgrade u Jurišićevoj osi. Svijetli primjer. Samoorganizirali se suvlasnici. Svi to hvala. I odjedan put, hops, evo ga, sad je to problem. Ja vas ne razumijem, zašto mediji ne bi propitivali? Ta zgrada je obnovljena, da, svi smo imali priloge toj zgradi, u toj zgradi je vaš šef kabineta. Može biti sumnja svakog od novinara da je možda to malo ubrzano zato što je on tamo. Konzervatori tamo nisu bili, ne daju odgovore, mislim, vi znate kako je problem s konzervatorima. Je, apsolutno. Slučajno to. To je slučajno. Ničim izazvano. Baš slučajno. Slučajno. Nisu imali šta drugo raditi, nego su baš išli to raditi. Dajte.